Dobar dan svima, želim. Noka Palić, 3. kraj na YouTube, na Facebook, na Instagram, na TikTok. Ako možete, lajka, preplati se, bilo mi je drago. Preplata je džabe. Evo donacije što sam kupio, špagu, ostala mi još malo. I hvala na donacije svima. Ovo je u svače ime sam napravio, kućice, di sam ostavio tu retkucu. Znači, ako ima neko viška palete da mi se javi, bilo bi mi drago da još radim kućice. Imam još za možda 5-6 kućice da napravim doma, ali bi radio još kućice. Evo, tu sam stavio. Ispod drveća za ptice i tako. Ako ima koje još, možete naručiti pjesmu za 50 kuna, ja ću ga pjevat. Možete i donirat Air Cash ili Bond, kupite i možete donirat novac da bi radili i sređivali. Trebali bi još malo kupiti cvijeće, da ostavim pod drvetu cvijeće i tako, ali budemo sve radili, budete vidjeli sve. Evo i tu kućica. Znači, to sam sve ostavio tu u kvartu, u redkocu na školsko. Tu je stanica od busa za djecu, što nikad neće ni biti. I evo još jedna kućica gdje sam ostavio. Bilo bi mi drago da sređujemo, da pomažemo, da sređujemo promjenu neku za ljude, da bude ono promjena, događaj neki. I evo tu sam ostavio, sada ne smetam ljudima, tu sjede ljudi na školsko, da im ne smetam. Evo i tu kućice. Evo tu sam sredio oko škole. Evo neće su ljude tamo snimat, oko škole. Sam sredio. I eto, bilo bi mi drago da još radim kućice. Da radim prema kvartove, da sređivam kvartove. Ja, to je dobro za sve nas. Sve ovo što radimo, zajedno radimo. Znači, ja radim, ali kada je u vaše ime, radim i možete svako doma kućicu neku napraviti, primjer, imate neku daskicu doma viška, ono, lijepo vrijeme dolazi i stavite na svoje drvo kućicu za ptice, da bi ptice imali gdje živjeti, obitelj raditi, da ne ide u divljinu, nego da bude među ljudima, lijepo ljudi gledati promjenu, stari ljudi još, najljepše to njima, jer kućite, stari ljudi hoće neku promjenu za oči, jer kućite, hoće promjenu za vid, promjenu, nešto, događaj neki, to su sitne stvari koje su jako lijepe. Znači, sitne stvari, ali su lijepe. I za mene su lijepe kad vidim da ima promjene i za druge. To nisu da radimo zgrade, uništavati prirodu. Prirodu treba čuvati. Priroda nam daje kisik, daje nam život, daje nam sve, a bez prirode, zato u prime pogledajte na trgu. Tamo nema pazdi da se posere, nema prirode. Kušte, oni se rade zgrade tamo okolo Zagreba, okolo trge, nema prirode. Kužite, nema pazdi da se popiše, da posvjeruje, da upravi, da obavi svoju dužnost. Znači, to je to, znači, samo zgrade i to treba drugčije raditi. Kužite, ljudi su promijenili malo život, znate. Zato će biti sve toplije i toplije i život će se mijenjati radi asfalta, toga nema ništa. I životinje bježe od grada, radi toga što nema uvjeta u gradu, nema ništa po gradu. Tako se širi po Dubravi, tako se šire po svugdje, po kvartovima, samo se grade zgrade, a nigdje prirode, nema ni jedno drvo da cvijeće ili tako nešto. Eto, pozdrav svima i želimo od srca.